يا الله Stvarna priroda Islama suprotna je rasprostranjenim predrasudama i lažima. Zaboravite sve što ste mislili da znate o ovoj vjeri. Možda ste imali predstavu da je musliman terorista, neko ko širi strah i užas, umišljena osoba koja propovjeda zlo i tako dalje. Ako ste zaista tako mislili, znajte sada, potpuno ste u krivu. Jeste li se ikada zapitali zašto se sve više ljudi širom svijeta okreće islamu? Kada bi on zaista bio tako strašan kako ga vi zamišljate, zašto ga onda svakodnevno sve više ljudi prima? Jeste li znali da je čak i Vatikan nedavno objavio da danas na svijetu ima više muslimana nego katolika? I da je islam samim tim najveća svjetska religija? Vjerujete li zaista da su svi ti ljudi koji su svoje srce otvorili islamu, ljudi koji nisu razmišljali ili koji nisu postavljali pitanja, ili im se možda jednostavno jasno ukazala stvarnost? Krajnje je vrijeme da se prestane s lažima. Zašto ne vjerujete? Zato što ste uvjereni da su muslimani teroristi. Ali ko vam je to rekao? Gdje ste to čuli? Pravi je problem što mnogi ljudi danas brkaju Arape s muslimanima. Znate li šta znači riječ musliman? Definicija te riječi je činiti ono što Bog od nas traži. A Bog nam je izričito zabranio ubijati. U Kur'anu Bog kaže: onaj ko ubije jednu osobu bez prava, kao da je ubio cijelo čovječanstvo. Dakle, ako neko kaže muslimanski terorist je ubio nekoga, to je samo po sebi kontradiktorno. Jer riječ musliman znači pokoravati se Bogu, a Bog nam zabranjuje ubijati. Ako, dakle, neki Arapi nekoga ubije, znači li to automatski da je musliman? Francuz također nije automatski kršćanin. Kinez nije automatski budist. Nemojte brkati Arape s muslimanima. Svi Arapi koji čine zlo na zemlji bit će kažnjeni isto kao i svi drugi. Ne zaboravite riječi poslanika: Arapin nije bolji od nearapa, a nearapin nije bolji od Arapina. Svaki čovjek može biti musliman. I ti ljudi ne čine zlo. Musliman ima dužnost pomagati svom bližnjem, hraniti siromašne, nikada ne činiti zlo, ne prepuštati se gnjevu, uvijek praštati i zahvaljivati Bogu na onome što nam daje. Otvorite sami Kur'an. Gdje u njemu piše da trebamo ubijati? Gdje piše da trebamo činiti zlo? Novi ljudi također vjeruju da su žene počinjene svojim muževima, ali to je potpuno pogrešno. Prije nego što je došao poslanik Muhammed, muškarci su se odnosili prema ženama kao prema predmetima, koristili ih i smatrali ih manje vrijednim. Kada je došao poslanik, on je sve to ukinuo. Razjasnio je: žena je muškarcu jednaka, niti inferiorna, niti superiorna. Gdje u Kur'anu piše da ona mora biti pokorna? Poslanik Muhammed je rekao: najbolji među vama su oni koji su najbolji prema svojim ženama. Možda ćete reći: ali postoje ljudi koji to ne čine, koji se ne ponašaju s poštovanjem. Da, to je tačno, ali to nije islam, to je ono što ljudi čine od islama. Možda ne slijede pravila kako treba, ali nemojte govoriti da je to ono što Bog od nas traži. Danas mnogi neznalice sude o jednoj religiji tako što namjerno gledaju na Arape koji se loše ponašaju, samo da biste pomislili da je to islam. Zar ne vidite da vas manipulišu? Jeste li ikada bili u džamiji da biste zaista vidjeli ko su muslimani?
Idite tamo i uvjerite se sami. Brzo ćete shvatiti da su sve vaše predrasude pogrešne. Jer kod vjernika ćete pronaći iskreno bratstvo, ljude s osmijehom na licu. Jer upravo je to poruka Islama. Bog kaže, već i samo osmijeh je dobro djelo. Ako se danas toliko ljudi okreće Islamu, to je zato što su shvatili. Između onoga što se priča i stvarnosti postoji ogromna razlika. Koristite svoj razum. Vi tačno znate, Bog od nas ne traži ništa drugo nego da činimo dobro. Mnogi ljudi danas nemaju poštovanja, ni prema svojim prijateljima, ni prema vlastitim roditeljima. A Bog nam je u Kur'anu, suri Al-Isra, ajetu 23, sasvim jasno rekao: prema roditeljima svojim nikada ne pokazuj ni najmanji znak odbijanja ili nepoštovanja. Uvijek se s njima razgovaraj na lijep i dostojanstven način. Pa šta je to? Je li to Islam? Biti ljubazan, poštovati svakoga, biti velikodušan. Onda mi recite, gdje je problem? Šta vam tu zapravo smeta? Na kraju, to su samo određeni arapski pojedinci koji stvaraju nered i tvrde da su muslimani. Ali to je potpuno pogrešno. Ne možete ih zaista nazvati muslimanima. Poslanik Muhammed je rekao: tek onda ste pravi muslimani, kada svom bratu ili svojoj sestri zaželite ono što želite samima sebi. I pritom nije mislio samo na rođake po krvi, nego na sve ljude. Dakle, ako ne želite drugima ono što želite sebi, onda zaista ne živite u duhu Islama. Neki misle da će postati musliman sve promijeniti, da će odjednom morati voditi potpuno drugačiji život. Ali šta se zapravo mijenja? Mislite li da više nećete imati slobodu? Sasvim suprotno. I dalje se možete vjenčati, putovati, kupiti kuću, imati djecu, provoditi vrijeme sa prijateljima. Ali uz to ćete se truditi da budete najbolji prema drugima, da druge motivišete na dobro. Jer znate, gdje god da ste, Allah vas vidi. On zna vaše najiskrivenije misli, vaše namjere i vaša djela. Ne gledajte na vjeru kao na ograničenje, kao na teret, jer to je jednostavno pogrešno. Osim ako smatrate da je teret biti dobra osoba. U Kur'anu Allah kaže: nema prisile u vjeru. Pogledajte sami sebe. Koliko vremena i novca trošite na luksuznu robu koja vam često ni ne treba, a u isto vrijeme ima ljudi koji zaista pate od gladi. Provodite noći pijali po klubovima, nekada se to završi nesrećom na putu kući, nekada noću sa strankinjom, a već sljedećeg dana se ne sjećate ni šta se dogodilo. I možda vas kasnije neko nazove i kaže: žena je trudna. Zar ne vidite da tu nešto nije u redu? Današnji svijet vas tjera na potrošnju, na uživanje bez smisla. Koji put želite izabrati? Put laži. Živim samo jednom pa ću uživati. Pijem, pušim, drogiram se, svakodnevno gubim sate na internetu. Ili Božji put. Život u kome se trudiš činiti dobro i pomagati drugima. U Kur'anu, u suri Teuba, ajetu 71 kaže se: vjernici i vjernice prijatelji su i podržavaju jedni druge. Oni naređuju dobro i odvraćaju od zla. Muslimani se neumorno zalažu da pomognu potrebitima, jer znaju da u tome leži velika nagrada. Naš poslanik nam je jasno rekao: sadaka briše grijehe kao što voda gasi vatru. Sadaka briše grijehe kao što voda gasi vatru. Sadaka briše grijehe kao što voda gasi vatru. Od kada je prvi čovjek kročio na zemlju, Islam je postojao. Svi poslanici su pozivali na istu vjeru. Jeste li se ikada zapitali zašto je većina religija nazvana po određenoj osobi? Na primjer, kršćanstvo nazvano po Isusu Kristu, judaizam po Judi, budizam po Budi, ali ne Islam. Riječ Islam ima dva značenja. Prvo, činiti ono što Bog od nas traži. I drugo, mir. Kada bismo otputovali u vrijeme Isusa i pitali ga: o Isa, koja je tvoja vjera? Misliš li zaista da bi rekao kršćanstvo? Ne, jer on tu riječ nikada nije poznavao. Kršćanstvo je nastalo tek nakon njega. Najvjerovatniji odgovor koji bi dao bio bi: moja vjera je da činim sve što mi je Bog naredio. A koji je točan opis toga? Islam. Isto važi i za Mojsija. Da ga je neko upitao: koja je tvoja vjera? Da li bi on rekao judaizam? Ne, ni on nije poznavao tu riječ. Najvjerovatniji odgovor bi bio: moja vjera je da činim sve što Bog od mene traži. I opet, odgovarajuća riječ na arapskom za to je Islam. Kao što ste već u prvoj sezoni vidjeli, sve religije su izvorno prenosile istu poruku i Allah nam je to u Kuranu potvrdio. Ali i nažalost, tokom vremena došlo je do mnogih promjena i novotarija u religijama.
Zato su svi vjerovjesnici najavljivali dolazak posljednjeg poslanika. Čovjeka koji će obnoviti istinu o Božjoj vjeri. Kao što je i Isa najavio dolazak poslanika Muhameda. U Evanđelju po Ivanu 2:16 stih 13 piše: On će vas uputiti u svu istinu, jer neće govoriti samo od sebe, nego će reći ono što je čuo. A u Kur'anu se o poslaniku Muhamedu kaže: On nije skrenuo s pravog puta, niti je zabludio. On ne govori iz vlastitog nagona. To je samo objava koja mu se objavljuje. To je samo objava koja mu se objavljuje. To je samo objava koja mu se objavljuje. Objava koja mu se objavljuje. Jesi li ikada razmišljao da u nedjelju odeš na misu? Zar se nikada nisi zapitao zašto su crkve danas gotovo prazne? Možda se još može naći poneki stariji čovjek, ali većina ljudi se danas okreće od vjere. Zašto? Zato što su shvatili da ima mnogo grešaka, da ljudi mijenjaju Božje zakone. Na primjer, prije samo 50 godina u kršćanstvu je bilo zabranjeno spaljivati tijela umrlih, ali prije nekoliko godina Papa je to dozvolio. Oni sebi daju za pravo da stalno mijenjaju ono što je Bog zapovjedio. A Isa je u Inđilu, u suri Mateji, sasvim jasno rekao: Ko ukine makar jedno od najmanjih zapovjedi, bit će najmanji u kraljevstvu nebeskom. Ljudi se gube, jer to više nije zaista Božja vjera. Napravi jednom test. Otiđi u petak na džuma namaz u džamiju. Vidjet ćeš da je toliko puna da jedva ima mjesta. Ponekad ljudi čak i klanjaju napolju jer su džamije prepune. Druge religije gotovo da više nemaju praktičnih vjernika. A Allah nam je rekao: zaista, zabluda je osuđena da nestane. Na primjer, kršćani vjeruju u Stari Zavjet, dakle i u Musa, ali u Tori, baš kao i u Kuranu, piše da postoji samo jedan Bog. A kršćani vjeruju u trojstvo, Oca, Sina i Duha Svetoga, čuvenu Trinitet, ali Musa nikada nije govorio o tome. Dakle, je li se Musa možda prevario? Naravno da nije. Ni Isa nikada nije govorio o trojstvu. Osim toga, riječ trojstvo nigdje se ne pojavljuje u Bibliji. To su samo greške. Ne kažemo da su Biblija, Tora ili druge religije pogrešne. Kažemo samo da danas više nisu pouzdane, zbog svih ljudskih izmjena. A da bismo bili sigurni da slijedimo istinu, moramo slijediti ono što su vjerovjesnici zaista govorili. Slijedi posljednjeg poslanika koji te vodi na put istine. Jer je Kur'an danas jedina knjiga koja je od dana objave ostala nepromijenjena. Šta je Islam? Vjera Božija, prava vjera, vjera mira. Ne ostaju laži, informiši se sam. Ako sumnjaš, moli Boga da te uputi. I sumnje će nestati, i sumnje će nestati, i sumnje će nestati, sumnje će nestati.